u Hrvatskoj praktički nema niti jedne sredine, niti jedne općine, grada u kojoj se ne može vidjeti barem jedan europski projekt. To su projekti kojima zapravo mi sebi možemo priuštiti nešto što si ne bismo inače mogli iz naših lokalnih proračuna ili iz državnog proračuna. Ova stara škola je jedan prelijepi primjer toga. Nažalost, često kulturna dobra koja imamo po našim osobito manjim sredinama su često rugla i upravo sredstvima Europske unije ona se pretvaraju u one ljepotice kakve su nekada bile i dobivaju svoju funkciju. Ovo je nekada bila škola, sada moguće da to neće biti, ali nema veze, bit će zgrada od javne upotrebe građanima na ponos i na korištenje. Dakle, to je još jedan lijepi primjer kako upornošću lokalne samouprave, načelnika i njegovog tima i sredstvima Europske unije možemo ovako jedan lijepi projekt dovesti do kraja. Ja sam sigurna da će stanovnici, lokalni stanovnici itekako znati ovo, prepoznati. I kažem, ovo je jedan ovako konkretan primjer koji pokazuje što Europska unija za nas čini. Obično ljudi doživljavaju Europsku uniju kroz fondove, kroz projekte, no moram naglasiti da je Europska unija i unija vrijednosti i svaka država članica ulaskom u to društvo, najelitnije društvo na svijetu kada su u pitanju i prava građana, dakle onih slabijih, drugačijih, različitosti, poštivanje različitosti, dakle to je nešto što čime se Europska unija diči i vjerujem da će građani na ovim izborima to znati prepoznati i izaći u što većem broju kako bi nastavili ovako dobro raditi. Hrvatski građani, preko 80% njih smatraju da je Hrvatska itekako profitirala ulaskom u Europsku uniju, a ovo je svakako jedan primjer zašto je taj postotak toliko visok.